Nalazimo se u prostoru interpretacijskog centra Mali Dug u Malinskoj, gdje planetarno poznata i popularna umjetnica Marija Kononov ima radionicu, humanitarnu radionicu koju organizira udruga Mali Dub, a o tome će nam nešto više reći čelnica udruge Gordana Stanković. Pa evo, drago mi je da se nalazimo u ovom našem predivnom maritimnom centru i da možemo organizirati Art and Wine masterclass radionicu s našom umjetnicom Marijom Kononovom koja ima isto humanitarni karakter. Ove večeri ćemo skupljati novčana sredstva kako bi pomogli našoj otočanki Ivani koja boli od trosvjetnog raka dojke i koja se liječi u Turskoj u Acıbadem bolnici. Znači sva sredstva će se donirati njoj. Stoga je ova humanitarna akcija za svih i sve je besplatno s nadom da što više prikupimo za nju, evo, kako bi joj mogli pomoći. I da čujemo umjetnicu. This is an evening of help. It's art and wine. It's girls helping girls. So we hope everybody's gonna enjoy it. Ovo je noć art and wine. Djevojke pomažu djevojkama, žene pomažu ženama i nadamo se da ćemo uživati u ovoj predivnoj večeri i druženju. Da. Super. Hvala udruzi i hvala Mariji da je našlo vremena za ovo. Sretno. Hvala.